документи, петеро уредника, један задатак, тражити истину. Емисија Хрватског католичког радија. Аргументи. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Srdačan vam pozdrav, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, na početku emisije Argumenti. Pozdravljam i vas, cijenjeni gledatelji Varaždinskog VTV-a, Plave televizije, Slavonsko-Brodske televizije, Z1 TV i RTV Herceg Bosne. U emisiji Argumenti pitamo se danas, jesmo li zarobljenici cjepiva i koronavirusa? Povod ovoj temi je najavljeno uvođenje takozvanih COVID putovnica, no i pitanja ograničavanja ljudskih prava i sloboda. Smije li Hrvatska u odlukama o zaštiti zdravlja biti samostalna? Može li dobrovoljno cijepljenje država propisati kao obavezno? Jesmo li svjedoci tihog biološkog rata i zarobljenici farmaceutske industrije? Ja sam Tanja Mališ, a o ovim pitanjima govore moji gosti. Profesorica doktorica Aleksandra Korać-Graovac, profesorica obiteljskog prava sa Pravnog fakulteta u Zagrebu. Profesor dr. Vlatko Cvrtila, politolog, stručnjak za sigurnost i međunarodne odnose i rektor privatnog sveučilišta VERN. Doktorica Alma Demirović, predsjednica Hrvatske udruge roditelja aktivista i gospodin Tomislav Sokol, zastupnik u Europskom parlamentu. Cijenjeni gosti u studiju, dobro nam došli. Dobro. Povod našoj temi su najnovije vijesti vezane uz suzbijanje koronavirusa, neisporuka dogovorenih doza cjepiva na razini Europske unije, niska procijepljenost stanovništva te uredba Europske komisije o uspostavi takozvane COVID putovnice punim nazivom digitalne zelene potvrde. Na početku emisije iz Brisela uključujemo gospodina Tomislava Sokola, zastupnika u Europskom parlamentu koji je sudionik najnovijih događanja u pripremi takozvanih COVID putovnica. Gospodine Sokol, dobro nam došli. Odmah uvodno pitanje, koliko je realno da članice Europske unije imaju ovakve dokumente do 1. lipnja? Dobro jutro vama, slušateljima i drugim gostima. Što se tiče digitalnih potvrda, samo bih istaknuo neke stvari. Dakle, mi trenutno imamo situaciju da 27 država članica ima različita pravila o tome koga će pustiti na svoje teritoriji i pod kojim uvjetima, koje različite procedure i formulare koje se moraju ispunjavati i onda priložiti na zahtjev prilikom prelaska granice. Ideja ovih potvrda je da se to ujednači, odnosno da nemamo 27 različitih sustava, nego jedan, dakle jedan dokument koji bi bio digitalnom, odnosno u papirnatom obliku, dakle može jedno i drugo s QR kodom i koji bi omogućio da se kroz taj jedinstveni sustav koji bi priznale sve države članice, osobe mogu putovati iz jedne države u drugu. Ono što bih svakako istaknuo pritom je da prvo te digitalne potvrde neće biti preduvjet za prelazak granice. Dakle, to se tiče slobode kretanja. Dakle, države članice će priznavati te potvrde, međutim one će moći priznati i druge dokaze, odnosno druge dokumente, primjerice o tome imali neka osoba negativan test ili preboljela koronu i je li se cijepila. Dakle, ove potvrde ne služe za ograničavanje slobode kretanja, nego za njeno olakšavanje i nisu preduvjet za prelazak granice. Druga stvar koju bih istaknuo, koja mislim izuzetno važna, je ta da ona neće obuhvatiti samo osobe koje su cijepljene, kao što su bile neke inicijative na početku, a ja sam se borio protiv toga jer bi to bila diskriminacija, nego i osobe koje su preboljele COVID, kao i osobe s negativnim testom, a što se vrlo slično zahtjeva i dan danas kada prelazite granicu. Tako da one u tom smislu će doista ići vrlo široko, upravo zato da bi se izbjegla diskriminacija.
Europska komisija je s tim prijedlogom izašla prošli tjedan i procedura je takva da se trebaju usuglasiti oko konačne verzije Europski parlament kao predstavništvo građana neposredno birano i Vijeće Europske unije gdje sjede ministri, odnosno predstavnici država članica. Tu bi svakako istaknuo ono što je jako važno, to je da je zdravstvena politika još uvijek u primarnoj nadležnosti država. Dakle, države članice su te koje imaju veliku autonomiju u određivanju svojih zdravstvenih politika i još i ta autonomija će ostati i nakon uvođenja digitalnih potvrda, upravo na ovaj način što sam spomenuo, da će one moći priznavati i druge dokaze, primjerice o cijepljenju ili o testiranju, a ne samo ovu digitalnu potvrdu. I tako da će države članice imati tu široku autonomiju, a da bi uopće to stupilo na snagu, one se moraju kroz vijeće kvalificiranom većinom, dakle to je 15 država članica koje čine najmanje 65% stanovništva Europske unije, se moraju usuglasiti oko konačnog teksta te uredbe. Tako da postoji dovoljno osigurača kako bi države članice mogle zaštititi svoje interese, ali ono što je ovako važno je da upravo države kao što je Hrvatska, kojima je turizam izuzetno važna gospodarska grana, žele da se ovako nešto usvoji jer će to njima olakšati i smanjiti troškove i procedure kako bi mogle primiti što više ljudi na svoj teritorij, a opet da imaju garanciju da ti ljudi neće biti širitelji bolesti kada prijeđu granicu. I na kraju, što se tiče samog roka, ukoliko će sve ići po nekakvim predviđanjima, ja vjerujem da bi sustav trebao biti spreman negdje u lipnju, dakle potrebno odraditi ovaj pravni dio, dakle rekao sam Vijeće Europske unije i Europski parlament, a isto tako paralelno s tim pripremiti digitalnu infrastrukturu kako bi sustav mogao proraditi, pogotovo kako bi funkcionirala ta razmjena podataka između različitih država članica. Ako smijem još samo jedno pitanje, s obzirom da imamo neriješena pitanja oko nekih vrsta cjepiva, pogotovo vezano smrtnim ishodom, u COVID putovnicama predviđa se koja se cjepiva priznaju na razini Europske unije, ali još uvijek nemamo završenu priču o njihovoj učinkovitosti. Kako je moguće tražiti jedan ovakav dokument ili potvrde o cijepljenju kad još ova priča nije pravno završena? Pa upravo zbog toga će ovaj dokument obuhvaćati ne samo potvrdu o cijepljenju, nego i potvrdu da je osoba preboljela COVID, kao i podatke je li se testirala ili nije. Dakle, upravo s ciljem da ne budu obuhvaćene samo osobe koje su cijepljene, zato što trenutačno jednostavno premali broj ljudi cijepljeni, ukoliko biste to ograničili samo na njih, onda bi apsolutno bila riječ o diskriminaciji. Što se tiče toga koja cjepiva će se priznavati, dakle svakako će se morati priznati ona cjepiva koja su odobrena od Europske agencije za lijekove, a države članice će same odlučivati hoće li priznati i neko drugo cjepivo. Primjerice, Hrvatska će moći odlučiti hoće li priznati cijepljenje recimo Sputnikom u Mađarskoj i onda pustiti mađarskog državljana koji se cijepio tim cjepivom na svoj teritorij. Dakle, tu se opet vidi da države članice zadržavaju autonomiju da same odluče što će priznati i što neće. Dakle, da će države moći priznati i cijepljenje drugim cjepivima osim onih koje je odobrila Europska agencija za lijekove. To je, mislim, izuzetno važno. Što se tiče osobnih podataka koji će tu biti sadržani, dakle zbog načela proporcionalnosti, bitno je da potvrda sadrži samo one podatke koji su potrebni da bi se ostvarila njena svrha, sloboda kretanja. Dakle, tu će biti samo oni najnužniji podaci koji su potrebni da se utvrdi o kome se radi i je li ta osoba cijepljena, preboljela COVID ili ima negativan test. I ti podaci se neće moći zadržavati od strane države članice. Dakle, ukoliko neko prelazi hrvatsku granicu, znači će na granici službenici očitati taj QR kod, ali ti podaci se neće zadržavati u našem sustavu, oni će ostati isključivo u sustavu one države koja je tu potvrdu izdala. Dakle, gdje se ta osoba cijepila, odnosno gdje je dobila, gdje se testirala. Tako da postoje osigurači, odnosno mehanizmi kako bi se i osobni podaci zaštitili, a isto tako država ima autonomiju, kao što sam rekao, da same odluči na kraju kakva će biti zdravstvena politika i tu ima još uvijek veliku autonomiju, dakle, jer ovo nije preduvjet, i odlučiti koja će druga cjepiva biti priznata. Gospodine Sokol, hvala vam lijepa za ovo izravno uključenje u argumente Hrvatskog katoličkog radija. Puno uspjeha u radu vam želim i do slušanja i doviđenja. Hvala vama, srdečan pozdrav vama i slušateljima. Profesore Crtiva, odmah idemo prema vama. Evo, gospodin Sokol je dva puta naglasio da su države članice autonomne, mogu određivati što će i kako će, međutim u Hrvatskoj se neprestano stječe dojam da od te autonomije nema ništa i da smo potpuno ovisni o Briselu. Što kao politolog i stručnjak na ovom području vi kažete?
Dijelom smo ovisni, a dijelom smo neovisni. Dakle, kada se govori o zdravstvenoj politici, ona je nacionalna politika i u okviru Europske unije ona je zadržana na nacionalnoj razini i svaka država, kao što smo vidjeli, gospodin Sokol je to naglasio, definira različita pravila za prelazak njezinih granica, isto tako imamo različite modele upravljanja tim kriznim situacijama. Prema tome, jednim dijelom smo neovisni, a ono gdje smo ovisni, to je zapravo dogovor država članica, prije svega oko cjepiva, odnosno zajedničke nabave cjepiva, i u tom dijelu postoji načelo solidarnosti koje bi trebalo razriješiti možda određene političke dvojbe. Europska unija je dobro počela, ajmo to tako reći, sa pokušajem da se zajednički nabave cjepivo i da time olakša situaciju prije svega manjim državama, kako ne bi došlo do određene diskriminacije, jer velike države imaju više novaca, mogu prije nabaviti cjepivo i tako dalje, nego da se na solidarnoj razini to napravi na razini Europske unije. Međutim, na kraju se pokazalo da Europska unija nije kontrolirala sve varijable, možda je u jednom dijelu ispala naivna u tom smislu, jer s druge strane nije imala pregovore sa onima s kojima ona zna pregovarati, ako to možemo tako reći, to su države, nego farmaceutske kompanije s kojima ipak treba drugačije pregovarati. I doći ćemo do toga problema. Profesorice Koraš-Graovac, samo kratko, definicija javnog interesa, sve ovo što se radi, COVID putovnice, odnosno digitalne karte i politika cijepljenja i tako dalje, vodi prema javnom interesu, to je zaštita zdravlja. Ali kako bismo definirali taj javni interes pravno gledajući? Javni interes je pravni standard. On nije definiran općenito kao neki pojam i stvar je u tome da ga određuju uglavnom ustavni sudovi, odnosno Europski sud za ljudska prava, odnosno drugi sudovi koji se bave zaštitom ljudskih prava. Ovdje bi javni interes bio zaštita života i zdravlja građana i to je ujedno i dužnost države, to postoji kao pozitivna dužnost. Ali prema načelu razmjernosti uvijek treba promatrati jesu li ograničenja pojedinaca, odnosno pojedinih skupina koje ciljaju zaštiti zdravlja pučanstva, što bi rekli, ili drugih, jesu li razmjerna sa koristi, jesu li propisana zakonom i slično. O tome se u Hrvatskoj već očitovao Ustavni sud u nekoliko svojih odluka i svaka takva odluka je dala za pravo politici koju vodi naša ovlaštena tijela, odnosno ograničenju prava da su ono u skladu sa Ustavom. Ovih dana se evo spominje tema, gospodine Crtila, da nedostaje cjepiva, da nije isporučeno onoliko koliko je dogovoreno politološki gledano. Je li to zaista istina ili možda već neka igra? Pa očito je da mi imamo u Europskoj uniji nedostatak cjepiva, ali ne samo mi, nego i veći dio država u svijetu, pogotovo siromašnije države, i znalo se da će se takve stvari događati. Ono što je sada situacija je zapravo posljedica toga da osim, mi govorimo o Europskoj uniji jer smo članica Europske unije i tu osjećamo taj nedostatak, odnosno plan se ne ispunjava kao što se treba ispunjavati, postoje i druge države koje su na različite načine uspjele, prije svega s farmaceutskim kompanijama, dogovoriti hitnu isporuku velikih količina cjepiva. Farmaceutske kompanije imaju određena ograničenja u proizvodnji, sada vidimo da se širi proizvodnja, dakle nije više na nekoliko mjesta, evo trenutno je podatak da u Europskoj uniji se proizvodi u 80 različitih tvornica, odnosno na 80 različitih mjesta, na početku je to bilo puno manje, to znači da ćemo vjerojatno uskoro imati puno više, a ovo je posljedica toga da smo se našli u određenoj situaciji panike, plan se ne ispunjava, cijelu našu budućnost u ovoj godini smo stavili u plan procijepljenosti, odnosno odgovarajuće razine procijepljenosti, i da će to zaustaviti ovu pandemiju i da ćemo se vratiti opet u neki normalan život. Kad se to nije dogodilo, odnosno kada je počelo nedostajati cjepivo, odnosno kad nisu se isporučile odgovarajuće količine, dogovorene količine, planirane količine, svi planovi cijepljenja, procijepljenosti u ponaseljenim državama su u stvari usporeni i naravno da se pojačava strah u tom smislu da nećemo ispuniti one uvjete koje nas vode prema normalnosti. I upravo zbog toga se evo nalazimo u situaciji da moramo jako puno pričati o tome, jer je nedostatak cjepiva u stvari nešto što nam ograničava bilo kakvo planiranje u budućnosti. Pogotovo se nalaze u velikom problemu države, evo i ova COVID putovnica bi trebala osigurati, koje žive od turizma, dakle južne europske države, i kojima je uskraćen u stvari
jedan bitni gospodarski sektor i njegovo funkcioniranje. Gospodin Sokol je naglasio koliko smo autonomni, koliko su države članice tu slobodne kreirati svoju zdravstvenu politiku. Međutim, malo nas zbunjuje evo činjenica da je do najkasnije 1. lipnja Europska unija treba uvesti digitalne potvrde. To je sadržaj uredbe, a ne preporuke. A COVID putovnica bi trebala biti dokaz da je osoba cijepljena i tako dalje. Zašto se sada više ne vodimo preporukama, nego idemo uredbu? To je malo ozbiljnije od ove samo preporuke. To je upravo posljedica ukupne situacije. Države članice su se dogovorile da će ići prema nekom dokumentu koji bi osiguravao jedno od ključnih prava u EU, to je pravo na slobodu kretanja. E sad, postoje određene države koje možda u svemu ne žele slijediti ono što govori Bruxelles, pa je zato i ostavljena mogućnost da same odrede dodatna pravila. Ova situacija u kojoj svaka država ima svoja pravila ne odgovara uopće ideji Europske unije kao zajedničkom prostoru pravde, slobode i sigurnosti. Iz tog razloga se uvodi ta jedna zelena potvrda ili COVID putovnica koja bi trebalo onda to osigurati. Ali evo, vidjeli smo i gospodin Sokol je rekao koliko u stvari imamo izazova. Čak i sa tim jednim dokumentom postavlja se niz pitanja i onda je ostavljena zapravo autonomija državama da one određuju dodatna pravila. Uostalom, sjetimo se prošlogodišnje turističke sezone. Mi smo se poprilično otvorili u tom smislu, dakle mi smo samostalno utvrdili svoja pravila, dok su recimo neke države članice za svoje građane, čak i tijekom turističke sezone, koji su se nalazili na Jadranskom moru, utvrdili obavezu karantene od 14 dana kad se vrate, što je bio direktno pritisak na našu ekonomiju, odnosno na naš turizam. Prije nego što nastavimo, čućemo i mišljenje doktorice Alme Demirović, po struci liječnice i doktorice medicinskih znanosti, predsjednice Hrvatske udruge roditelja aktivista. No ona je i majka djeteta koje je zbog rutinskog cijepljenja doživjelo ozbiljne nuspojave, uključila se u javna promišljanja o cijepljenju protiv koronavirusa i ukazala na problematiku s kojom se roditelji susreću kroz sustav obaveznog cijepljenja djece. Poteškoće s kojima se susretala, kaže, s cjepivom protiv COVID-19 samo se produbljuju, a sada ukazuje i na problem širenja straha i izostanak dijaloga. Ono što smo zasigurno svi uočili vezano za prezentaciju teme COVID-a općenito u medijima, na što se naravno nadovezuje i tema prezentacije cijepljenja protiv COVID-a, je jedna strahovita propaganda straha, usudila bih se reći. U uvjetima kada je javnost nekako pod tako velikim utjecajem dugotrajne propagande straha, kao što je sad slučaj sa COVID-om, javlja se vrlo plodno tlo za modeliranje ponašanja građanstva, a na neki način koji ponajviše nekako odgovara političko-korporativnim interesima, a čini se nekako manje stvarnim interesima običnih ljudi. Iako to nije novost i recimo specifično samo za cjepivo protiv COVID-a, na ovakvoj globalnoj skali nešto slično, ja mislim da nije zabilježeno nikada u povijesti. Pri tome se nekako u javnosti iznose podaci na jedan vrlo mudar i manipulativan način, često su na nekakvim nejasnim, čak proturečnim argumentima, i ono što je znakovito, gotovo da ne postoji nikakav prostor za raspravu, odnosno s različitih mišljenja. Nekako, moj dojam je da je prezentacija teme jednosmjerna i upravljena. Tome u prilog ide i činjenica koje smo svi godišnjice nedavno bila tog sastanka kada su predstavnici većine medija u Hrvatskoj početkom korona krize, dakle to je bilo 17. ožujka 2020. pozvani na jedan zatvoreni sastanak sa premijerom Plenkovićem i njegovim odabranim timom. To je jedan također potez bez presedana. Javnosti nije u potpunosti poznato, odnosno gotovo uopće nije poznato čemu se tamo razgovaralo, ali po nekakvim medijskim napisima navodno je bilo govora o tome da je medijima koji su recimo spremni surađivati tijekom korona krize obećan nekakav novac poreznih obveznika na način da bi im trebao biti uplaćen kroz reklame recimo javnih poduzeća, odnosno monopolista kojima takva reklama uopće ne treba. Mi kao obični puk i građani možemo evo samo nagađati koliko takve tajne operacije negativno utječu na slobodu medija, jer je za svako društvo koje sebe naziva demokratskim ključno trebalo biti da su mediji neovisni i da imaju slobodu izražavanja i mišljenja, slobodu prikupljanja, istraživanja i objavljivanja svih informacija, a ne samo onih odabranih. Mislim da mi u Hrvatskoj imamo jednu malu prednost, a to je što smo, za razliku od većine zapadnih zemalja, nas je nekako povijest naučila koliko su svako jednoumlje i diktatura opasne. Doktorica Demirović kaže da se problemi s kojima se svakodnevno bavi cijepljenje djecom preslikavaju na problem cijepljenja protiv korone, a o tome koliko nam je zaista poznata istina o cjepivima, doktorica Demirović ukazuje na problem da informacije dobivamo od proizvođača, zapravo trgovaca.
broj nuspojava cijepljenja je u konstantnom porastu. Nažalost su te informacije dobivene većinom iskustvima roditelja i djece, dok se u nekakvim službenim statističkim izvješćima, i s tim ćemo se vjerojatno susresti s cijepljenjem protiv COVID-a, ne mogu naći nikakve zabrinjavajuće informacije bilo nekim značajnim ili učestalim nuspojavama. Koji je osnovni razlog za to? Razlog je potpuno neadekvatan sustav praćenja sumnje na nuspojave u praksi. Pri tome se istovremeno u procjeni, dakle omjera takozvane koristi i rizika cijepljenja, regulatori, dakle agencije koje odobravaju cjepiva za stavljanje na tržište, oslanjaju isključivo na podatke dobivene od proizvođača, odnosno trgovaca, uz napomenu, a da baš nitko od tih proizvođača i trgovaca niti agencija nije probao nikakva klinička niti bilo koja druga istraživanja o nekakvim kumulativnim učincima svih na zdravlje. Dakle, ne samo jednog cjepiva, nego kumulativnim učincima cjepiva na zdravlje. Također podsjeća i što je definicija zdravlja, stanje potpunog tjelesnog, mentalnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsutnost bolesti i nemoći. Profesorice Koraš-Graovac, sada se ovdje nadovezujemo na vas. Gdje nam je mentalno zdravlje? Gdje nam je nekakav duševni mir u cijeloj ovoj priči kad smo stalno u utrci za tjelesnim zdravljem, sada pravno gledano, s obzirom na naša ljudska prava? To je opet pitanje ograničenja jednog na štetu drugoga, to je to pitanje test razmjernosti, koliko ima koristi. Puno se raspravljalo o pravu djeteta na obrazovanje i neposredno školovanje, dakle u neposrednom kontaktu s profesorima, to se odnosi i na studente. Naši studenti, ja predajem na drugoj godini, kažu pa mi nismo kavu popili ove godine, to nam nedostaje, i za posljedicu onda imamo druge načine okupljanja mladih i slično. Čitamo da su psihijatrijske i psihološke ambulante pune djece zbog stresa, ne samo u Beču kao što je bilo prije 2 mjeseca, sad su se i naši novinari počeli baviti tim aspektima. Dakle, vrlo je teško u ovoj situaciji svakome, pa i to utječe ne samo na prava djece, nego i na prava starih isto tako. Ali ja bih htjela još nešto reći, zanimljivo mi je što kaže doktorica Demirović, postoji i preporuka Vijeća Europe o demokraciji koja upravo govori o tome da bi mogli kao građani slobodno oblikovati svoje stavove, svoju političku volju u krajnjoj liniji prema onima koji obnašaju ulogu u vlasti, u tijelima vlasti, da je potrebno da imamo pristup medijima u kojima s druge strane postoji rasprava i znanstvena rasprava. Naime, ova cijela priča sa koronom, odnosno sa COVID-19 i sa cijepljenjem, također povlači pitanje, kao što je dobro rekla i Vijeće Europe, primjene konvencije o bioetici, gdje se zapravo ljude liječi, odnosno prevenira se bolest cijepljenjem, medicinskim metodama koje još nisu dovoljno istražene, možda jesu prema sadašnjim saznanjima znanosti sigurne, ali ne znači i da postoji. Što je onda sa informiranim pristankom pacijenta? Sad čitamo i da se rade pokusi sa djecom, sa cijepljenjem djece, a ne znamo još ni kako će imati u budućnosti posljedice i na zdravlje odraslih. Dakle, to je puno otvorenih pitanja, vjerujem da su i liječnici u teškoj situaciji jer i sami istražuju, ali posljedice su daleko sežne za sve. Prema tome, tu treba zbilja biti oprezan i sigurno daleko veća odgovornost političara da donose prave odluke. Ono o čemu bi svakako trebalo voditi računa, to su prava onih ugroženih, dakle prava djece, prava starih. I eto da sad... Puno je prava ovdje, puno još uvijek pitanja, otvoreno. Otvoreno je, o tome ćemo... Ali riješit ćemo još ono što nas jako muči, čiji su zapravo ovo interesi. Profesore Crtila, evo molim da vi sad pozorno pratite i razmišljanje doktorice Demirović vezano uz proizvođače cjepiva na temelju iskustva borbe s cjepivima za djecu i njihovim posljedicama upozorava. Nažalost, jako puno roditelja, ali i liječnika zbog neadekvatne informiranosti i educiranosti neka pogoršanja zdravlja nikada ne povežu cijepljenjem. Vezano za odgovornost proizvođača, to nije specifikum samo COVID-a, dakle za sva cjepiva do sada koja su u upotrebi, i ono što javnosti možda nije poznato, dakle proizvođači ne nude garanciju za učinkovitost, odnosno ne nude garanciju za to da će vas cjepivo zaštititi i pomoći vam, a ne nude garanciju niti za izostanak nuspojava, odnosno ne nude garanciju da vam cjepivo neće naškoditi.
Njezina kćer je prije 5 godina u dobi od 5 godina cijepljena rutinski po kalendaru, a nakon toga je razvila autoimunu bolest za koju do danas nema lijeka, a posljedice su ostale. I tako je naša sugovornica kao liječnica i majka ušla dublje u temu cijepljenja, ali i s tim povezane sumnje. Cijeli niz nepravilnosti odnosi se i na regulatorne, praktične, moralne, stručne i znanstvene poteškoće. U nekakvom regulatorno-administrativnom smislu propusti sustava cijepljenja se odnose, primjerice, a svi smo sada svjedočili na postupak stavljanja cjepiva na tržište. Zatim u samoj praksi provedbe, znači onom što se događa na terenu sa našom djecom, nezakonitosti se odnose na cijepljenje djece unatoč kontraindikacijama, odnosno stanjima kod kojih se cijepljenje ne smije provoditi, ali i na nemogućnost preciznog isključivanja pojedinih kontraindikacija. Ono gdje su problemi isto tako jako veliki je sustav prijavljivanja sumnje na nuspojave, pri čemu se, dakle, nad liječnicima koji su u zakonskoj obavezi prijave svih sumnji na nuspojave cjepiva, ne provodi nikakav nadzor po pitanju izvršavanja te zakonske, ali između ostalog i stručne obaveze. Razlog je apsurdan, evo po dokumentaciji koju ja imam, je taj da se niti jedna institucija u Hrvatskoj ne smatra nadležnom za taj posao. Zbog toga, ali brojni drugih razloga je postotak prijavljenih nuspojava u odnosu na broj primljenih doza statistički jednostavno nemoguć. I iz tog razloga se većina oštećenja zdravlja nakon cijepljenja nije nigdje zavedena. Dakle, nema ih u službenim izvješćima, a ona su jedan od važnih temelja za procjenu sigurnosti. Ovdje moram samo još što važno napomenuti, a to je da se nuspojave cijepljiva službeno ne negiraju. No kao što svi znamo, masovna imunizacija se i do sad, a i od sad nadalje opravdava stavom kako koristi cijepljenje nadmašuju rizike. Taj se rizik procjenjuje na jedan potpuno nereguliran i nedovoljno znanstven način, a ono što je još važnije za nas kao pojedince, taj se rizik uopće ne procjenjuje svim dostupnim metodama na individualnoj razini, što nas kao individue primarno interesira, da naravno pri donošenju nekih odluka vezanih za vlastito zdravlje i vlastiti život. Iz iskustva roditelja koji se pravnim putem bore za odštetu kad su u pitanju teške posljedice cijepljenja djece, ističe da je poželjno spriječiti neželjene posljedice, pratiti upute proizvođača i primijeniti individualizirani pristup. Doktorica Demirović ima savjet i za sadašnju situaciju oko cijepljenja protiv koronavirusa. Ja bih slušatelje potaknula na to da kroz svoj svakodnevni život koriste svoja prava zagarantirana brojnim zakonima i međunarodnim konvencijama koja ih u biti štite, ali čak važnije od toga mi se čini u donošenju nekakvih odluka i postupanju voditi se moralnošću i etičkim nekakvim principima, pri čemu se, naravno, osim očuvanja zdravlja i života, ključno trebamo skoncentrirati na očuvanje ljudske časti i dostojanstva. Zahvaljujem doktorici Demirović. Evo, profesore Crtila, vraćam se vama i onoj uredbi koja je donesena, koja se temelji na cjepivima. Cjepivo nije dostupno, osobito ne siromašnima. Evo, najnovije vijesti kažu da se više ne mogu cjepiva izvoziti, odnosno davati zemljama koje su siromašne, treba sačuvati za Europu. Dakle, je li ovo sada jedan alarm da smo zatočenici nekih drugih interesa iz ovoga iskustva koje je doktorica Demirović podijelila s nama? Pa ja ne bih htio da se emisija pretvori u napad na farmaceutsku industriju. Jer moramo isto tako reći da ta industrija je donijela puno toga dobroga i u lijekovima i u lijekovima koji sprečavaju i ozbiljne bolesti, da smo sa nekim bolestima ušli u situaciju da su, recimo to tako, normalizirani uvjeti u kojima se daju, da su jeftina ili cjepiva ili lijekovi i tako dalje. Dakle, ovdje se radi o, i mislim da je njezina intervencija više usmjerena prema tome da ovu kriznu situaciju ne gledamo samo kroz brojke i ne gledamo samo kroz činjenicu da postoji nešto što će nas ponovno vratiti u normalu, a to je cjepivo, da sve ono što sada radimo, ne samo u zdravstvenom smislu, nego i u političkom i sigurnosnom smislu, će imati posljedice, imat će društvene posljedice. Dakle, svaki lockdown, sve ono što su ograničenja, sve ono što mi danas ne možemo raditi, a ne radimo iz razloga što su uvedene određene preporuke, mjere i tako dalje, će ostaviti posljedice na mentalno zdravlje, osobno, ali će ostaviti određene posljedice na društvo. Ovo što ona govori u stvari je, ja mislim, prije svega apel da se kao društvo organiziramo na drugačiji način, odnosno da država poduzme one korake koji su važni kako bi se i određena situacija koja možda zbog straha ili panike koja je stvorena oko COVID-a izuzme iz javne rasprave određena pitanja koja moramo postaviti sami sebi
ne samo sad u kriznoj situaciji, nego postaviti nakon toga, a to je da se uvedu određene procedure, mehanizmi koji će prije svega u ovoj situaciji biti stvoreni i organizirani za rizike i nuspojave i tako dalje, ako neće farmaceutske kompanije, a imamo u povijesti situacije gdje su one prikrivale podatke, onda bi to morala država na određen način raditi i država bi trebala prije svega biti usmjerena prema tome da zaštiti pojedinca, dakle da ne bavi se samo pojavama i rješavanjem hitnim procedurama određenih pojava, nego da razmišlja o tome što će biti poslije. Nažalost, većina država o tome ne razmišlja tako, jer mi smo demokratska država, svaka demokratska država ima svoj četverogodišnji period vladavine određene skupine i u principu se ta vladavina tako organizira da na neki način ovoga rješavate situacije da se pripremate za sljedeće izbore. To bi trebalo na određeni način ovoga sanirati tako da se kao društva, ali kao država na drugačiji način organiziramo i da onda sutra ne pričamo o tome da našim životima vladaju neke multinacionalne kompanije, nego da država kroz javni interes, kroz jasno iskazani javni interes postavi temelje onakvih procedura i onakvih mehanizama koji će štititi njezine građane, a kad taj mehanizam štiti njezine građane, onda štiti državu i njezino normalno funkcioniranje. Potpuno se slažem s onim što ste rekli, da ova emisija nije napad na farmaceutsku industriju, samo iznosimo činjenice i iskustva. I ovo što ste rekli, javna rasprava, ali u Hrvatskoj je zapravo uopće nema što se tiče ovoga pitanja i mnogi građani misle sve je to nametnuto i nema prostora za razmišljanje nekako logično. Mi kod društva, ja bih rekao, moramo još odrasti. Mi, čini mi se, još uvijek imamo taj mentalitet autoritarnog društva kad neko ima drugačije mišljenje od nas da ga naprosto isključimo iz rasprave. Nažalost, to država često radi i država ne potiče rasprave, nego, ja bih rekao, utišava ih. Ali to nije samo naša karakteristika, to je karakteristika svih tranzicijskih država koje nekako nemaju vremena, jer su važnije stvari na dnevnom redu, nemaju vremena razvijati javne rasprave, a pogotovo nemaju vremena raditi na onim pitanjima koje su izravno uključena u set ljudskih prava i onih stvari koje su vezane uz pojedinca i čovjeka. Uvijek se gleda nekako društvo, kolektivitet, država, ne znam što sve ne, a zaboravili smo čovjek. Idemo sada zaštititi čovjeka, profesorice. Tako, hvala, evo to su zbilja dobra razmišljanja. Prava imaju svoje mehanizme za zaštitu, ali ih treba uvesti. Primjerice, zbog nuspojava neželjenih zbog nakon cijepljenja, mnoge države, poput naše isto susjedne Slovenije, uvele su pravo na naknadu štete. Jer u Hrvatskoj je problem što ne znate kad imate oštećenje zdravlja, odnosno štetu koja je na taj način nastala, koga tužiti, tko je odgovoran. Meni je na neki način logično da su farmaceutske kuće otklonile odgovornost, jer su pod, u ovom slučaju, ali čujemo da je to i za druga cijepiva. Moram priznati, evo, to je meni nova jedna informacija, ali u tom slučaju bi upravo država koja mora popularizirati cijepljenje i sama na neki način jamčiti da neće biti puno takvih situacija, upravo svojom spremnošću da nadoknadi štetu i liječenja i nematerijalnu štetu i sve ostalo. I to bi bilo ostalo mi u načelu sa osnovnim načelima prava, ali i sa načelom pravednosti kojeg nemamo zaboraviti. Dakle, ja bih u svakom slučaju pozvala naše saborske zastupnike da predlože propis koji će omogućiti naknadu štete osobama koje su pretrpjele ozbiljno oštećenje zdravlja zbog cijepljenja. Uvodno pitanje za našu emisiju bilo je jesmo li zarobljenici i koronavirusa i cjepiva, odnosno doslovno taoci, profesore Crtila, je li ovo neki tihi biološki rat gdje nema oružja, ali to strašno sijanje straha, ograničavanje kretanja, pojedinci zaista doživljavaju kao novi oblik zarobljeništva. A je, mi smo u 21. stoljeću, nekako ulaskom u 21. stoljeće i sve ovo što se razvija oko nas i tako dalje, očekujemo da sve stvari kontroliramo i sad smo se odjednom suočili da ne kontroliramo, pogotovo nam znanost u koju smo jako puno uložili, ne može dati odgovore na ključne stvari koje nas sada brinu. Jesmo, da, jesmo zarobljenici, smo već sam govorio, imat ćemo i određene posljedice. Ono što
u današnjem svijetu možemo reći nekada je država kontrolirala, nekada je država bila vlasnik cjepiva, nekada je država ulagala u razvoj, pa i naša država, ali nažalost je ovoga se isključila iz tih mogućnosti kroz propast Imunološkog zavoda i tako dalje, koji je izvozio cjepiva u svijet. U tom smislu dolazimo u jednu situaciju u kojoj teško pronalazimo odgovore na ozbiljne izazove s kojima se suočavamo i naravno da strah raste, a kad raste strah mi znamo da su u strahu velike oči i da onda određene stvari, a pogotovo ako ne dobivamo informacije, u kriznim situacijama je bitno dobivati informacije, relevantne informacije, ali i otvarati rasprave koje su, ja bih rekao, ozbiljne u ovom smislu da pokušamo neka pitanja na kojima u ovom času nemamo odgovor, da naprosto priznamo, ljudi moji, nemamo odgovor, ali ćemo se potruditi svi kao društvo, zajednica, civilizacija, ne znam što sve ne, da dođemo do tog odgovora. Dakle, jesmo u nekoj vrsti, ja bih rekao sada, kaveza, gdje u principu smo fokusirani na brojke, na dnevne brojke, a mnoga druga društvena pitanja koja će biti posljedica ove situacije smo naprosto zanemarili. Moram priznati evo i vama, poštovani slušatelji, dragi naši pratitelji i gledatelji, da smo i za potrebe ove emisije i desetak dana prije emitiranja tražili odgovore u nadređenim institucijama što znači COVID putovnica, koliko će nas ograničiti, je li to samo zaista u pitanju sloboda kretanja ili se iza toga krije nešto drugo, međutim sugovornika do početka emisije na tu temu nismo dobili, konkretno iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u kom smjeru to ide, koji podaci će biti poznati, koji će biti dostupni, a sve više i vaših pitanja. Koji je sljedeći korak? Sad ćemo se morati cijepiti ili stalno nositi test, jesmo li negativni, ako smo pozitivni ostaćemo zatvoreni, imamo li antitijela i tako dalje. No sve je više ljudi koji strepe i pogotovo iz medicinske struke, a o tome u javnost ne mogu izaći, koji kažu da ako se ne cijepimo u doglednoj budućnosti više nećemo moći ići niti na određene kontrole u bolnice, niti na određene zahvate. Profesorice Korać-Graovac, prijeti li nam takav scenarij? Dakle, sad govorimo o ugrožavanju prava slobode kretanja. Je li stvarno moguće da će se pojaviti još jedno ograničavanje, više nećemo moći ni u bolnice, a o društvenom životu da ne govorimo? Pa već ni sad ne možemo u bolnice. Evo, mogu vam reći iz osobnog iskustva, dijete mi je ozbiljno imala bolove u predjelu sinusa. Činjenica da ima temperaturu 37,2 je bila dovoljna da ga nitko ne želi primiti prije nego što napravi test na COVID, a za to treba vremena. Dakle, vi već sad ne možete dobiti, ja govorim samo o benignoj situaciji. Što je sa svim drugima koji moraju čekati na operacije, kojima nije više dostupne su neke bolnice koje su postale COVID bolnice, ljudi stari koji moraju ići na terapije, a postoji određeni strah isto tako. Dakle, mi imamo i sada bitno ograničenje svojih prava. Pitanje je samo kada će ona prestati. Svi smo se nadali da će se sve prije dogoditi i da će se situacija nekako nekim čudom sama od sebe riješiti, ali nije. Prema tome, hoće li biti nešto gore, to ovisi o tome tko će biti naše političko vodstvo i koliko ćemo mi to kao građani dopustiti, koliko ćemo paziti na demokratskim izborima, koga biramo, i to će biti sigurno jedno od važnih pitanja u političkim programima, meni se čini, evo prosto ja vam ulazim u ovaj dio vaše sigurnosne priče i političke, ali sigurno bi me itekako zanimalo imali neku namjeru uvesti prisilno cijepljenje, suprotno preporuci Vijeća Europe koja je jasno u siječnju ove godine reklo dakle da ne smije biti obvezno cijepljenje. Mi premalo znamo o tome, to smo čuli samo tu i tamo negdje jer je opet ta medijski pritisak da se stvori tjeskoba i osjećaj nužnosti da postoji samo jedan izlaz. Po meni, kad razmišljam kao neko ko je laik, meni bi bilo daleko draže da je velik dio novaca uložen u lijekove. To bi mi bilo nekako razumnije nego li da se inzistira na cjepivu za koje stalno slušamo da ima različite pojave i za koje političari šalju stalno različite poruke. Gospođa Merkel je prvo rekla ne želim se cijepiti s nekim cjepivom, sad su se spremna cijepiti. Dakle, to političko kolebanje i poruke koje šalju političari, o našima da i ne govorim, i to na temelju saznanja koje bi morali imati jer imaju svoja zdravstvena vijeća, vijeća stručnjaka. Dakle, osoba koja donosi odluku mora biti bolje daleko informirana od mene, koja moram joj vjerovati da ima prave
ove informacije na temelju kojih donosi tu odluku. Pitanje je zapravo nepovjerenja u institucije koje sve više buja i što isto nije dobro. Mi to moramo na neki način promijeniti i tu smo odgovorni da za neku promjenu, da smo opet zajednica. Na kraju smo emisije, dakle zaključak, mnogi kažu i pozivaju vjerujte struci, vjerujte znanosti, međutim dojam je da zapravo ovdje politiku vodi vlada, da se zapravo struka marginalizirala, građani gube povjerenje u liječnike, sve je u službi politike, takav je dojam u hrvatskoj javnosti. Profesore Crtila, vi možete zaokružiti ovu priču, opet se vraćamo onome da Hrvatska smije biti samostalna, ali zašto Hrvatska ne može sama odlučiti koje će cjepivo? Može li se od nekakvih dogovora na razini Europske unije i ona postaviti kao primjerice Mađarska, ići nekim svojim putem, pa i prema Rusiji? Može, dakle postoji ta razina autonomije gdje se to može napraviti. Na kraju Mađarska napravila i ovo, Slovačka naručila rusko cjepivo, a to sve u situaciji kada je nastala velika panika da neće biti dovoljno cjepiva sukladno onim planovima. Ali s druge strane postoji i tako zvana strateška lojalnost Republike Hrvatske prema Europskoj uniji. Mi smo mala država u tom smislu, odnosno neko će reći malobrojna država, i nemamo onu moć u Europskoj uniji, i onda u principu države takvoga tipa kao što smo mi poduzimaju tu stratešku lojalnost kao strateški alat kojim onda mogu utjecati na neke buduće, ajmo to tako reći, koristi. Ono što je jako bitno reći, da u ovoj sada situaciji možda nam se čini da izlaz u ruskom, kineskom cjepivu i tako dalje, ali opet treba upozoriti da malo znamo o tim cjepivima i da ipak bi ja bio na strani struke u smislu provjere tog cjepiva sa svim elementima i rizika i svega ostaloga, i da se to komunicira na odgovarajući način javnosti. Mislim da to kao građani u najmanju ruku zaslužujemo. Hvala vam lijepa. Što se tiče komunikacije, tek smo počeli oko COVID putovnice i ovog raspleta situacije oko cjepiva. Vjerujem da ćemo još nastaviti do lipnja kada bismo trebali riješiti ovu priču digitalne zelene putovnice. Hvala vam profesore Crtila, hvala profesorice Koreč-Graovac za uživo gostovanje u emisiji Argumenti. Zahvaljujem i našim sugovornicima putem telefona, doktorici Demirović i gospodinu Sokolu, a vama poštovani slušatelji, dragi gledatelji i dragi naši pratitelji, hvala na pozornosti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.